Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. U organizaciji Triatlon kluba Vali i turističke agencije Livno Bus u suradnji s Međunarodnim policijskim udruženjem Herceg-Bosanske županije po prvi put u Livnu će strčati polumaraton. A inače ovaj polumaraton održat će se u nedjelju 30. lipnja od 15 sati. A nešto više o polumaratonu reći će nam gospodin Ivica Vrgoč, koji je naš današnji gost. Pa gospodine Vrgoč, prije svega dobar vama dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima i hvala puno što ste me pozvali. Pa evo, mi smo kazali u najavi da se u Livnu po prvi put organizira jedan ovakav polumaraton, pa otkud uopće ideja za organizaciju jednog takvog događaja? Pa ovako, sama ideja je potekla od našeg privrednika Marija Pavlinovića, koji je vlasnik firme Livno Bus i koji je želio da određene stvari pozitivne pokrene u ovom gradu. Pa tako mene, pošto ja već imam iskustva u bavljenju sportom, znači trčanju polumaratona, inače se bavim i triatlonom, tako da smo došli na ideju da privučemo ljude na ovaj način, znači samom organizacijom polumaratona. A gdje će utrka započeti? Kažete nam nešto kratko o programu same utrke. Sam program će započeti negdje oko 15 sati, jer su dozvoljene i prijave na dan utrke, s obzirom da je prva organizacija triatlona, malo smo kasnili znači sa organizacijom, tako da smo dozvolili i prijave na dan utrke. Tako da program počinje u 15 sati, a sama utrka će krenuti u 17 sati iz Prisoja. To vam je znači prema Tomislav gradu, uz naše Buško jezero, trči se znači prema Livnu i sam završetak će biti u centru grada. Očekujemo negdje oko 18.30, znači do 19 sati. A u 17 sati istovremeno će krenuti utrka djece, znači djeca će trčati od prvog do devetog razreda u dvije kategorije, znači bit će dvije utrke i nakon toga ide utrka rekreativaca od 5 km koja će se također trčati ulicama našeg grada. A kakve ste nagrade pripremili evo za najuspješnije trkače? Za sam polumaraton, znači za prvo mjesto je nagrada 1000 maraka u muškoj i u ženskoj kategoriji, 500 maraka za drugo mjesto, isto muška i ženska kategorija i treće mjesto 300 maraka, znači i muški i u ženskoj kategoriji. Očekujemo da ćemo privući jako velik broj vrhunskih trkača kao i rekreativaca, jer ćemo imati znači nagrade po kategorijama koje su isto tako bogate nagrade od naših sponzora. Moram naglasiti da smo ovdje u Livnu, imamo jako velik odziv sponzora, naših privrednika koji nas maksimalno podržavaju. Evo, ja sam sam iznenađen znači sa ovim odzivom i same javnosti, a i naših privrednika. Tako da mislim da vas nećemo razočarati. Također imamo promociju livanjskog sira, znači ovdje nakon utrke. Biće vojnički grah, roštiljada u organizaciji našeg sponzora Pavića, znači planiramo veliki roštilj za sve trkače i ostale osobe koje budu tu, tako da mislim bit će i sam kulturno-zabavni program, koncerti, naša limena glazba, mažoretkinje, naš trenutno popularni pjevač Marko Omazić, koji je bio na Talencu u Hrvatskoj, jako dobar rezultat napravio, tako da mislim da će biti jako dobro. Evo, nama se čini baš zanimljivo to i da ste se vi vrijedno pripremali. Rekli ste malo prije dakle, da prijave još traju, da se čak i na sam dan trčanja polumaratona može prijaviti, pa recite nam još na koji način ste zainteresirani mogu prijaviti. Mogu se prijaviti znači preko naše Facebook stranice i naše službene stranice Live Marathon, preko našeg znači glavnog organizatora, suorganizatora utrke GBT firme, znači tamo imate adresu gdje se možete prijaviti, a ujedno izvršiti i uplatu za sam polumaraton. Tim želim naglasiti da trkačima iz BiH, ja ih u stvari zamoljavam da oni ranije izvrše uplate preko banke, jer planiramo znači velik broj ljudi iz Hrvatske se prijavio, a oni nemaju mogućnost plaćanja kao naši jer su provizije za uplate izvana jako velike, veće i od same startnine
Tako da bi zamolio naše domaće trkače da već ranije izvrše uplate ukoliko namjeravaju. A evo, svi znamo da je gotovo i nemoguće nabrojati sve dobrobiti trčanja jer ih je mnoštvo, ali evo ako nam vi možete za kraj nabrojati neke od njih i možda poslati neku poruku slušateljima zašto bi bilo korisno i dobro sudjelovati baš na ovom Livenskom polumaratonu. Pa ovako, naš prvi cilj ovog polumaratona, znači, a i same utrke građana, je da ljude pokrenemo na određeni način da se pođu baviti trčanjem. Jer pogotovo kad ulazite u srednju dob, znači vi imate dvije mogućnosti, ili ćete se prepustiti farmakološkoj industriji, što po mene nije dobro, ili ćete iskoristiti sve dobrobiti trčanja. Znači po meni je puno bolja ova druga varijanta, da održavate vaše zdravlje i sav kompletno uz trčanje, a i ostale sportove. Znači vi umjerenom tjelesnom aktivnošću regulirate i šećer i masnoću u krvi, tako da vam nisu potrebne tablete. Ja imam, evo, bavim se i trenzima i u sportu sam cijeli život, tako da vam mogu reći iz osobnog iskustva da je to jako, jako dobro i jako dobro ćete se osjećati ako iskoristite tu priliku. Na taj način mi mislimo pokrenuti naše, evo, građane prije svega, a i ostale ljude koji se žele baviti sportom, a prije svega je to trčanje. Gospodine Vrgoče, vama veliko hvala što ste odvojili svoje vrijeme za ovaj razgovor s nama. Želimo vam doista veliki odaziv trkača i da sve to prođe u najboljem redu i ako Bog da se mi i dogodine čujemo istim povodom. Pa tako je, ja želim prije svega kao i mi svi organizatori da ova utrka postane tradicionalna i moram vam reći da ćemo se jako, jako potruditi da opravdamo povjerenje svih trkača jer već do sada imamo preko 500 prijava. Tako da ono, sad je sve na nama i mislim da vas nećemo iznenaditi. Pozvao bih sve trkače, evo, koji se nisu do sada prijavili, a imaju još uvijek tu mogućnost da to iskoriste, jer stvarno planiramo napraviti veliku feštu ovdje u Livnu. Ja vama još jednom veliko hvala. Hvala i vama što ste me pozvali. Pozdrav. Srdačan pozdrav i vama i slušateljima. Dragi slušatelji, naš današnji gost u Vijestima Plus bio je gospodin Ivica Vrgoč, jedan od organizatora Livanskog polumaratona, koji će se u Livnu održati u nedjelju 30. lipnja od 15 sati u organizaciji Triatlon kluba Val i turističke agencije Livno Bus u suradnji s Međunarodnim policijskim udruženjem Herceg Bosanske županije. Nama u nastavku slijede kratke reklame, a potom i naša najbolja domaća glazba.